Portal 111 11.11 aktivacija svjetlosnih kodova duše. Kodovi svjetlosti duše su u stvari atributi naše duše. To su kodovi koji su već integrisani u naše biće i možemo ih uvijek aktivirati. Preporučujem kada sami radite na ovoj aktivaciji sljedeće. Slušajte svoje srce. Naučite da čutite i obratite pažnju na vlastiti unutarnji glas. Povežite se sa svjetlosti sunca. Kada ga ima, a kada ga nema, bit će dovoljno da vizualizujete sunce i osjetite njegove tople zrake na svom licu, po svom tijelu, sunčevu toplotu kako vas grije. Doživite pun osjećaj prisustva sunca i aktivirajte svoje solarno tijelo uz zvuk rah. Možete ponavljati više puta. Prihvatite sebe, prvo i osnovno, kao čovjeka i naučite prvo biti čovjek, pa tek onda duhovan. Pronađite unutarnji mir. Ako ne znate kako, najprostije zastanite na sekundu i uđite u meditativno stanje. Meditirajte, povežite svoja tijela sa ja jesam, u tijelu, kroz tijelo i oko tijela. Udahom kroz centar srca, kako se energija svjetlosti širi iz srčane čakre, istovremeno dole i gore kroz ostale čakre. Opustite se, možete i upaliti neki mirišljivi štapić, sandalovinu, šalfiju ili kadulju, ruzmarin, tamjan, šta god imate i volite, kako biste pročistili prostor, i jednu svijeću, ukoliko imate, svijeću zbog plamena i elementa vatre, to jeste svjetlosti. Portali su tu da kada smo spremni možemo da uđemo kroz njih i iskoristimo ovu energiju kao most svjetlosti, da transformišemo svoju dušu. Ove transformacije ćemo osjećati čak i u našem nervnom sistemu i u našem fizičkom tijelu. Ovo strujanje koje često osjetimo kada radimo sa i primamo energiju, ono strujanje koje ista ta energija postiče i pokreće. Tokom ovog portala 11.11 ostanite smireni, primite energije. Ove energetske promjene nam uvijek pomažu da se ne zaglavimo u energijama iz prošlosti koje ne dozvoljavaju naš rast i duhovnu evoluciju. S ljubavlju, Ivana. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.